Vrijeme prolazi, a ljudi su sve bolesni. Ne što toliko od rata, nego što su stari. Postoji izričita odredba koja kaže znači, da svaka ocjena invalidnosti koju donose tijela vještačenja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, kojima je utvrđena invalidnost i a uzrok je u vezi s ratom, potpuno i djelomično, obavezno podliježe reviziji koju obavlja Povjerenstvo za reviziju Ministarstva hrvatskih branitelja. Došao sam na prvostupanjsku u Vukovar, dao mi je 100%, doktor Dobnjak 100% opće vojne nesposobnosti. Da. A Taborski mi je na to odgovorio, nije obolio u obrani suvereniteta Republike Hrvatske. A imao sam 13,5 godina kad sam stupio u postrojbe HOS-a. A gospodin Tomo Bogović me odbio, kad sam predao 2003. godine za RVI, odbio me 3 puta me odbio. Bio sam u postrojbama HOS-a, bio sam kod Merčepa, bio sam u 4. gardijskoj. I mene nigdje nema, niti ja imam braniteljsku iskaznicu, niti ja imam šta. Nemam ništa, liječi se tu u Vraču, ja sam županjac, to je sramota. Pa Boško Buha je bio heroj. Zakon o pravima hrvatskih branitelja doduše nema tog ograničenja i ne spominju se koje godine branitelj trebao imati. Ne? Pa ja nemam ništa, 25 bolničkih liječenja, hranjavanje, sve živi, nemam ništa. Od čeg ću ja živiti, kad meni roditelji? 13,5 godina, razmislite. Istočna Slavonija je 13,5 godina, kasnije su me slali po Bosni. Livno, Gornji Vakuf, Uskoplje, Rama, sve živo. Nema gdje nisam bio. Bljesak, Oluja. U ovakvim situacijama nastavimo pravila nekakva, iznijeti vam da se, ali takvi pojedinačni slučajevi. Sad je 2009. godina. Da, nas ima 426 koji nije riješen, status branitelja malo je. Riješeno, vaši podaci, ne znam otkud ste ih dobili. Ja vama mogu na ovo što ste vi tvrdili. Tomo Bogović je mene 3 puta odbio. Odbili ste me 3 puta? Tomo Bogović je potpisnik, ne da ja sad izbjegavam odgovornost, jer Tomo Bogović potpisuje rješenje. Međutim, rješenje mora biti ispravno i zakonito, ono što sam prije rekao. Ako nije, onda postoji pravni put, kako da ono to postane. Nemoguće o ovoj stvari razgovarati 2009. godine kad vi spominjete da nemate status Hrvatske. Pa nemam status kako? A sad što onda, normalno da te stvari se uredski moraju riješiti za mjesec dana. A u pripremi je za izgradnju Duboki Jarak, to je ona lokacija gore gdje je bilo skladište oružja, Duboki Jarak i Sopnica Jug, gdje bi se moglo napraviti negdje oko 450 stanova. Još je ostalo u Zagrebu nezbrinuto 1182 zahtjeva, znači govorimo o zahtjevima za kupnju stana, organiziranoj izgradnji i za individualnu izgradnju. Veliki dio lokalne samouprave, pogotovo jug, Dalmacija i dole, oni jednostavno kažu da zemljišta nema, da novaca u proračunu nemaju da bi odvojili, da bi kupili od privatnih osoba, privatnih lica te parcele da bi ispunili članak zakona 39-40. Tako da se taj dio, tu imamo u biti najvećih problema, jer netko kad dobije rješenje za izgradnju, na njemu piše za izgradnju obiteljske kuće, on s tim rješenje ide u lokalnu upravu, odnosno općinu, grad i dođe u biti do zida, jer ne može realizirati zemljište, jer općina, grad kaže da oni jednostavno zemlje nemaju. Da je 1999. prvi zakon o privatizaciji HT-a predvidio da se rezervira 7% HT-a za hrvatske branitelje. Ono što je zakon išao, da hrvatski branitelji, znači do tad je bilo i stradalničke dionice ponaosob, poslije je bio Hvidin Domovinski fond, poslije toga su bili Pihovska privatizacija gdje je 218.000 ljudi, od toga 90% bili uglavnom prognanici i zadnji krug je bio znači hrvatski branitelji. Osnov je bio članak 13 zakona o privatizaciji, 8 poduzeća, bivših javnih poduzeća koji će ići posebnim zakonom. Prvi zakon je bio zakon o HT-u 1999. godine, problem je nastao 2000. godine kad je Linić pokušao izigrati to pravo i tada izmjenama i dopunama je predviđeno da se formira fond. Ono što je bit priče, fond nije cilj priče. Fond je sredstvo prenosa. Cilj priče je da je Hrvatska domovina dala braniteljima 7% nacionalnog bogatstva i naftnog i telekomunikacijskog i elektroprivrednog.
Nema takve priče u svijetu. I fond nije cilj priče. Svi koji hoće doći po svoje novce slobodno mogu doći uzeti. Nema nikakve ni zavjere, ni prevare, ni ništa. Ono što je pozitivni dio ove priče je da je uvećana, ukrupnjena, znači imovinska prava u nastupu prema znači hrvatskoj javnosti i prema tim tvrtkama i da je posljedica te priče ovaj socijalni humanitarni razvojni dio, to je fond za stipendiranje, to je zaklada, 20.000 stipendija je do sada podijeljeno. Želim ovo iskorištavati za neka prepucavanje ili za isticanje stajališta HVIDRA, međutim, eto, zamolio bi samo gospodina Lovrića, već smo jedanput razgovarali o tome, da se govori o točnim podacima i nazivima određenih ustanova, jer onaj fond koji ste spominjali nikad nije bio HVIDRIN fond, HVIDRIN domovinski fond, nego Hrvatski domovinski fond u kojem je također vlada postavila upravni odbor. Ja predlažem da napravimo jednu radnu skupinu i HVIDRA i PTSP i obitelja i da se napravi jedno zajedničko djelovanje, jer to su stradalničke dionice, te nemaju veze sa ovim fondom i tu treba napraviti jednu strategiju nastupa prema fondu za privatizaciju, jer garantirana dionica ima. Moje pitanje za gospodina Bogovića. Postoji li ikakva šansa da ljudi riješe status RVI-a ako su van onoga vašeg roka? 10 godina je određen rok za vještačenje ako nema medicinske dokumentacije. Nema nikakvog roka za bolesti u vještačenju za mirovinu, nikakvog roka. Međutim, rok za RVI, to je tjelesno oštećenje, on je takav i ne može nitko u ovoj situaciji, ako ne poštuje taj rok, ako je promašio taj rok, on ne može u ovom trenutku predati zahtjev jedino ako je prije bio na ocjeni, jer zakon propisuje svake 2 godine ima pravo na novu ocjenu. Od 500.000 branitelja, negdje oko 60.000 u mirovini. Hrvatska javnost misli da je 500.000 u mirovini. Od 23.000 je nezaposleno sad službeno, međutim dolazi kriza i kriza će biti još gora. Turistička sezona će to usporiti malo, međutim opet na jesen prijeti novi val. Zašto? I Holding, i HŽ, i INA, i ovo, realno 20.000 otpuštanja će doći. Ono što je druga slika, negdje oko 370.000 branitelja danas radi aktivno u društvu i to treba stalno ponavljati. Oko 50.000 ostalih branitelja ili su poduzetnici, ili su ideju poljoprivrednici, ili nisu imali motiva da se prijave na zavod, jer nisu imali nikakvu naknadu. Hrvatski branitelji bez statusa RVI-a mogu koristiti ona prava koja su propisana, ali prava ima dodatnih i danas u zakonu. Imate, recimo kad je u pitanju mirovina, onda ima hrvatski branitelj zakonsko pravo na najnižu mirovinu pod uvjetima predviđenim zakonom. Poticajna sredstva u ministarstvu kakva jesu, da jesu, bila su značajnija, nastojeći se zadržati koliko može, isto su u ovim sferama poduzetnički. Kad je u pitanju mirovina, bitno je opet naglasiti valjda da svojstvo RVI-a nije zakonski uvjet za invalidsku mirovinu. Ja vam se od srca zahvaljujem, dragi učesnici okruglog stola i tribine. Dragi prijatelji, vi posjetitelji, isto također vama udruga radi svakim danom od 9 do 15 sati po potrebi i dalje. Sve ćemo ovo mi nastaviti poslije tribine i želim vam puno zdravlja i uspjeha svima vama.